Automatski stroj za brtvljenje papira velike brzine. Cijeli stroj ima prozirni plavi akrilni poklopac, višestruku zaštitu, ljepši i sigurniji. Brzina brtvljenja može doseći do 50 limenki u minuti, visoka učinkovitost proizvodnje. Servo kontrola cijelog stroja čini da oprema radi sigurnije, stabilnije i pametnije. Ukupno 4 valjka za spajanje su završena u isto vrijeme kako bi se osigurala visoka učinkovitost brtvljenja. Primjenjivo na limenke, aluminijske limenke, plastične limenke i papirnate limenke, idealna je oprema za pakiranje hrane i industrije.